Pozdrav svima, Pače ovdje. Dobrodošli u još jedan kratki tutorial. Ovog puta ću vam pokazati kako ubaciti tablicu sadržaja. Da biste ubacili tablicu sadržaja, prvo morate naučiti numerirati stranice. Ko zna dobro, ko ne zna, imat će link u opisu tog videa kojeg sam snimio kako numerirati stranice, ili ćete imati gore isto karticu gdje možete kliknuti na taj video. Kad ste naučili numerirati stranice, najlakši način, bar po meni, ako imate sličan ovakav dokument gdje vam bude, recimo, imate jedan glavni naslov i onda imate podnaslov i tako više tih primjeraka. Ono što trebate napraviti je označiti sve glavne naslove. Držim CTRL kako bi označio više njih. Držim CTRL označio ovaj drugi i treći. I otići ovdje gore i stisnut ću ovaj heading 1. Tako. I sad ću vam napraviti neka glupa slova, neke boje, nema veze. Kasnije ćemo to uređivati. Onda idete sve podnaslove sredit, označit sve. Kad ste sve označili oko podnaslove, onda idete na neki drugi heading, ja ću recimo ovaj heading 2, i sad opet drugačije boje budu. I sad kad ste sve to označili, odete tu pod sadržaj, odete ovdje gore pod references, idete table of contents. E sad tu imate razne načine, razne vrste tih tablica. Tu možete birati ovaj tu from template, classic, ovo ono neke stvari. Ja ću otići na najklasičniju, ovaj tu automatic, i sve se to da će on stvoriti neku novu stranicu, ovo ćemo mi obrisati i vraćati nas ovdje. I sad ako ovdje približim ovako, to ovako izgleda. Tu možemo vidjeti točno koji naslov ili ti podnaslov je na kojoj stranici. Tu sad možete vi uređivati da recimo ja bi obrisao cijeli ovaj content i to. E sad ako ne želite da vam ovako bude, da vam ovako piše naslov, podnaslov, samo odite na home, označite to ovdje pod heading, desni klik i modify. I tu možete birati koji font, veličina, boja i tako dalje. I to je to, ako sam vam pomogao, obavezno stavite like, pretplatite na kanal i u komentarima napišite ako zapnete negdje ili ako hoćete da vam objasnim nešto drugo vezano za Word. A do tada uživajte i peace!